Veliki prosvjed mladih nezadovoljnih liječnika iz cijele Hrvatske ispred Beroševog ministarstva zdravstva. U Hitnoj stoji jedan slogan. Jednom hitnjak, uvijek hitnjak. Ovdje vidim... Ovdje vidim jako puno poznatih lica, ali znam da, iako ste radili u Hitnoj, možete sigurno reći da vas čujem. Hitnjaci, da vas čujem! Iz cijele Hrvatske, Berošu pod prozor, danas su došli mladi liječnici nezadovoljni tretmanom, uvjetima rada, plaćom, odnosno neplaćanjem prekovremenih sati. Mislim da su moji kolege najviše nezadovoljni zapravo količinom prekovremenih, koliko vremena provode zapravo u bolnici, time da im to nije adekvatno plaćeno, uvjetima pod kojima rade i manjkom poštovanja koje zapravo dobivaju. Mislim da šira javnost zapravo ne zna zašto vi prosvjedujete. Dajte im objasnite što plastični liječnik. Pa gledajte, šira javnost ne zna jer smo mi do sada leđa podmetali, ali evo 500 prekovremenih sati godišnje, pa evo da li neko u ministarstvu radi 500 prekovremenih sati? Da li čekate specijalizaciju i posao godinu, dvije, tri? Da li vas pošalju na specijalizaciju u Zagreb izvan svoje matične ustanove i za to vam plate 1000 kuna? Čuo se veliki pljesak na govor gospodina Naranča iz Hitne kad je spomenuo onu čuvanu izjavu premijera Plenkovića: ma hajde, što se žale liječnici. Pa da, ma hajde, što se žale liječnici. Evo, sad smo vidjeli da u stvari da je ovo krik mladih liječnika, krik starih kolega koji nas podupire, tako da nije to baš ma hajde. Ovdje sam, jel, prosvjedujem zbog načina rada, uvjeta rada, izrabljivanja liječnika gdje mjesečno svi imamo preko 40 prekovremenih, ponekad se dogodi preko ljetnih mjeseca da bude i preko 80 prekovremenih mjesečno, zbog minimalnih, minijaturnih plaća. Mladi liječnici koji su prosvjedovali traže hitnu reformu zdravstvenog sustava, da budu prisutni na sastancima kada se odlučuje o njihovim pravima i plaćama, te traže reformu specijalističkog usavršavanja i izmjenu koeficijenata. Sa govornice se čula je pokoja kritika na račun vladajuće elite, odnosno vlade Andreja Plenkovića. Na kraju, ono što smo najmanje svi skupa birali je to da se ubimo od posla, radimo ko konji. Za to budemo nagrađeni time da vidimo kako oni koji možda i ne rade baš toliko, ali imaju odgovarajuće članske iskaznice i dižu ručice kad treba, dobivaju vodeće pozicije i upravljaju nama, našim resursima, našim radom i onom što mi... Nakon prosvjeda ipak je mlade i vrijedne liječnike primio Vili Beroš, no do nikakvih konkretnih dogovora nije došlo, već je zakazan novi sastanak za 3. listopada.